Evo, dobar dan svima, buongiorno a tutti. Ja ću vam se kao prvo zahvaliti što ste došli na ovu tiskovnu konferenciju ili konferenciju za medije gdje ćemo predstaviti projekt Istarski kašteli, kasteli Istrian, Istrian Castle. Zahvalio bih kolegama koji su ovdje, kasnije ćete čuti zbog čega, jer zahvaljujući njihovoj suradnji započeli smo jedan, ja vjerujem, značajan projekt koji se tiče istarske kulture, prvenstveno baštine, ali i znanosti. Projekt Istarski kašteli, kasteli Istrian je u suštini podijeljen u dva dijela. U ovom prvom dijelu, o kojem ćemo danas nešto više govoriti, predstavit ćemo onu bazu, onaj temelj, onaj znanstveno-muzeološki dio, a u onom drugom dijelu, koji će krenuti na jesen i kojeg ćemo posebno predstaviti na jesen, zapravo ćemo govoriti o popularizaciji baštine. Na jesen, samo kratka najava, tijekom rujna predstavit ćemo vam koncert Elis Lovrić po pojedinim kaštelima, govorit ćemo o dokumentarnim emisijama koje će biti snimljene za regionalne televizije, govorit ćemo vam naravno o emisijama koje će ići na regionalnim radijima i o kalendaru 12x2 koji je ove godine posvećen kaštelima. Sva ta događanja će biti namijenjena popularizaciji onoga što ćemo vam sada predstaviti. Danas ćemo predstaviti tri stvari, zato su ovdje i kolege. Ja ću govoriti uvodno o onom što se zove Istarski kašteli i kuća kaštela. Kolegica Ilić će zatim definirati europski projekt Take it slow i zatim su tu gospodin Komšo koji će govoriti o jednoj velikoj izložbi koja će se dogoditi u Svetim srcima i gospodin Kešac koji će predstaviti ovo što imate oko sebe uz jednu malu molbu medijima da ne snimate pretjerano izložbu jer izložba se tek otvara za koji dan. Pa vas lijepo molimo da iskoristite ako je moguće neke druge kadrove, a ne kadrove izložbe. Što možete, naravno. Naprimjer, gospodina Komšu u njegovoj ljepoti i tako. Da. Što se tiče projekta Istarski kašteli, osnovna ideja je valorizirati baštinu na način da je populariziramo među domaćim stanovništvom, jer većina ljudi o kaštelima i ne zna puno, ne zna ni koliko ih ima, ne zna ni gdje su, mnogi od njih, iako su poznati, kao što je Savičentra, Pietra Peloza, Kaštel Rota, nisu nikad od strane Istrijana posjećeni, tako da nam je želja popularizirati sve ono što se događa s kaštelima, s jedne strane, ali s druge strane nam je također želja znanstveno istražiti i muzeološki predstaviti sve što se tiče kaštela. Ono što je županija smatrala temeljnim je ovo što imate desno mene, to je ovaj logo, kuće kaštela, kazade i kasteli ili House of Castles. Prema našoj istarskoj kulturnoj strategiji, kao što znate, imamo nekoliko takvih kulturnih centara koje nastoje uz sebe, naravno, privući i zadržati i lokalnu zajednicu. To su vam kuća pisaca u Pazinu, kuća fresaka u Draguću, centar za nematerijalnu kulturu koji se nalazi u Pičnu i mediteranski plesni centar u Savičenti. Ovo je još jedan takav centar koji je sagrađen i to je ona najava koju ovdje imamo, o čemu će kasnije više Sandra govoriti, koji će biti otvoren 22. srpnja, znači 22. ovog mjeseca. U Momjanu pokraj kaštela Rota nalazi se jedna kuća koju mi zovemo stara mljekala ili veća laterija, koja je u potpunosti preuređena u jedan funkcionalni multimedijalni centar namijenjen gostima, ali prvenstveno domaćim ljudima, kako bi na neki način ostvarivali kao u Draguću neke svoje interese. Zašto baš u Momjanu? Zato što je ovo na neki način prvi korak za dva puno veća projekta. Jedan projekt je umrežavanje sjeverno-jadranskih kaštela, što smo već na neki način dogovorili ili smo u početnim dogovorima s Regione Friuli Venecija Giulia i Region Veneto, gdje bi to kao jedan veliki europski projekt kandidirali prema europskim fondovima, konkretno programu Italija-Hrvatska. A ono što nam je drugo vrlo važno je to što namjeravamo kroz kuću kaštela u Momjanu umrežiti sve istarske kaštele na razne načine, ali o tome bi više govorili na jesen. To je jedno. Drugo što nam je izuzetno bitno i to želimo je da lokalna zajednica prihvati ovakve
kulturno-informacijske turističke centre, jer ukoliko lokalna zajednica ne prihvati, uzaludno smo popravili zgradu, uzaludno smo stavili multimediju, jer ako oni to ne doživljavaju kao nešto svoje, napravili smo jednu, mogu slobodno reći, rupu u vodi. Mi vjerujemo da će kuća Kaštela, koja je pokraj granice, pa je zato lako dostupna turistima, koja se nalazi na jednoj razmeđi putova, a u blizini Kaštela, zapravo biti jedno idealno sjecište različitih interesa i da ćemo na neki način iz nje moći sve ovo što sam vam prethodno najavio učiniti. Evo, tako da, toliko sa moje strane. Drugi dio predstavljanja, one, nazovimo ih tako, light programa, slijedi na jesen, a sad ću zamoliti kolegicu Ilić da više kaže nešto o samoj kući Kaštela. Inače, logo kuće Kaštela je izradila sonda. Ukratko, kao što je pročelnik rekao, kuća Kaštela je jedan puno veći i puno širi projekt na koji se jako dobro nadovezao europski projekt Take it slow koji ću vam sad predstaviti, a koji je istovremeno ostao ne samo u svojim okvirima, nego odlučio dijeliti svoje rezultate i sa dva muzeja čiji su ravnatelji ovdje s nama u nekakvim budućim događanjima. Znači, što se tiče samog projekta, njegov puni naziv nam već govori o čemu se on radi, znači bavi se pametnim i sporim turizmom. Financiranje preko Interreg 5A Italija Hrvatska preko graničnog programa. Ukupne vrijednosti je nešto preko 3,7 miliona eura i ovdje je jedan cijeli niz partnera koji sudjeluju, vodeći je Dubrovačko-neretvanska županija i 12 partnera sa obje strane Jadrana. Što se tiče samog projekta, ja sad ne bi ulazila pretjerano u detalje, ono što je važno je da je on strateški, on se pojavio na kraju jednog programskog perioda koji je trajao od 2014. do 2020. a istovremeno je i trebao u sebi anticipirati sve ono čime će se baviti buduće programsko razdoblje, a to je upravo zeleni, odnosno spori turizam i digitalna tranzicija, odnosno pametni turizam. Znači, što se tiče projekta, imamo jedan cijeli niz preko 100 aktivnosti koje se realiziraju kroz 5 radnih paketa. Naravno, puno pažnje se posvećuje u prvom redu promociji. Zatim stvara se jedna velika prekogranična platforma na kojoj će kako lokalni proizvođači i lokalni proizvodi naći svoje mjesto za promociju, tako isto i kulturni i turistički djelatnici koji će imati priliku umrežiti se, povezati se i nadamo se stvoriti nekakve nove projekte. Zatim radi se jedan pametni strateški okvir za sve partnere u okviru kojeg Istarska županija je preko jednog cijelog niza radionica, hibridnih okruglih stolova i edukacija premrežila opet kulturne i turističke djelatnike, otprilike 100 njih je sudjelovalo u izradi pametnog akcijskog plana za kulturni turizam središnje Istre. U tom planu obuhvaćeno je finalno 27 projekata koji su onda komunicirani sa stručnjacima za digitalizaciju i multimediju i koji su dobili nekakvo svoje malo definiranije obliče što se tiče budžeta i svega nakon svih tih konzultacija. Ovdje je jedan cijeli niz linkova s obzirom da se projekt događao u trenutku kada je korona tek započela, tako da bili smo dosta motivirani da komuniciramo preko svih mogućih kanala koje ovdje možete vidjeti i ono naravno što je najvažnije za nas kao Istarsku županiju, preko projekta otvara se kuća Istarskih kaštela. Kuća Istarskih kaštela, kako bi vam malo pobliže dočarala, znači ona će biti jedan virtualni centar, multimedijski centar, istovremeno je negdje između posjetiteljskog centra i virtualnog muzeja, a istovremeno i svojom arhitekturom, to je prostor namijenjen boravku svih stručnjaka koji će posjetiti Momjan i koji će se dalje baviti srednjevjekovnim nasljeđem Istarskih kaštela. Kuća je u prvom redu posvećena multimedijskoj promociji i virtualnim prikazima. Evo, ovdje možete vidjeti znači dio tog multimedijalnog prikaza, ono što se pokušalo, znači kao što sam rekla, pokušali su se prikazati razvojne faze sa povijesnog aspekta Istarskih kaštela, isto tako i sa arhitektonskog. Ovo što vidite su infografike, odnosno jedan pojednostavljen prikaz te multimedije koja će se prikazivati, gdje možete vidjeti koliko je zaista detalja tu obuhvaćeno, zahvaljujući stručnjaku iz Hrvatskog
Hrvatskog restauratorskog zavoda koji je bio stručni suradnik na ovom projektu i isto tako možete vidjeti na koliko se atraktivno to može prikazati. Znači što se tiče multimedije, ona ima na taj način i jedan promotivan i informativan i edukativan i znanstven pristup. Prilagođeno je turistima, posebno se osmišljavalo da se znači prilagodi turistima koji će u manjim grupama vrlo kratko tamo boraviti do onih koji će dolaziti u većim grupama i provesti sat, dva u samom centru. I isto tako postoje skraćeni prikazi od minute do prikaza od 3 minute do onih koji žele malo duže istraživati 20 do 30 minuta. Sva ta baština prikazana je znači kako kroz digitalnu publikaciju koja će biti izrađena do kraja projekta, tako kroz virtualne šetnje, kroz 3D modele, kroz koji će se onda prikazivati znači na različitim ekranima, na iPadima, a isto tako i na virtualnim Google naučalama koji predstavljaju možda jedan najatraktivniji prikaz te baštine, jer zaista s njima dobivate dojam kao da ste u tom kaštelu i kao da možete vidjeti sve te njegove etape razvoja. Ono što je također vrlo važno reći za tu kuću, da ona osim što je jedna multimedijska atrakcija, također predstavlja i jednu arhitektonsku inovaciju u smislu da je ona, kao što nam logo prikazuje, na neki način kuća u kući. To je jedan kaštel koji se reinterpretira i nalazi u samoj kući. Ona time postaje jedan vrlo inovativan i privlačan arhitektonski marker koji ima znači nekakvu snagu utjecaja osobe da i kada se pogasi sva ova multimedija, kada netko sjedi u njoj, može već kroz samu arhitekturu i unutarnje uređenje dobiti dojam što to znače istarski kašteli, što oni znače za sam istarski identitet i također može stvarati nekakve nove buduće identitete svim onima koji će boraviti u njoj i kreativno se izražavati. Evo, ovdje bi otprilike stala s ovim prikazom. Imamo još jedan kratki prikaz, čisto da vidite, imamo različitih prikaza. Ovo je recimo taj 3D prikaz gdje možete na primjeru Pietra Piloze vidjeti baš različite razvojne faze samog kaštela. Tako da, nadam se da su ovi tizeri dovoljni da vas motiviraju da posjetite kuću, dođete, istražite multimediju i budete s nama na otvaranju 22. srpnja. Evo, dobar dan svima. Meni je zadovoljstvo što mogu u ime Arheološkog muzeja Istre predstaviti ukratko jedan dio triumvirata, jedan dio projekta koji je trodjelni. Prije, pa čak i nekoliko godina, smo prvi put razgovarali o mogućnosti sa županijom da bi u sklopu promocije kaštela radili nekoliko odvojenih projekata, tako da ova godina ispada u stvari da je zaista godina istarskih kaštela i drago mi da se na neki način tri institucije stale iza ovog i da na jednom jedinstvenom načinu, u jednom tjednom ritmu u stvari izbacuje van proizvode koji se tiču istarskih kaštela. Istarski kašteli su jedan od brendova Istre, imamo ono priču Istra sa freskama, Istra sa antičkim spomenicima i tako dalje, ali vizura kaštela je često ona stvar koja prati Istru, donosi se na brojnim razglednicama i šalje se u svijet. Svi znamo ono romantične vizure Momjana, Dvigrada, koji su u principu na neki način obilježavaju Istru, ali kao što je već rečeno, u principu o povijesti sami kaštela, njihovom nastanku, svrsi, ne znamo puno. Arheološki muzej Istre već cijeli niz godina u Svetim srcima radi velike projekte koje obilježavaju nekakva određena razdoblja ili specifične teme. Tako smo radili Pula rađanje grada koja se bavila tematikom Svetog Teodora, odnosno antičke baštine nastanka Pule, pa smo imali veliki projekt o Histri u Istri, pa Istralavi koji se bavio istarskim željeznim dobom, pa onda Istralavi orao sa novim vijekom Istre. I onda je sad istarski kaštel je nekako logičan nastavak takve priče gdje se u principu bavimo tom jednom specifičnom tematikom. Taj projekt izlazi kao sinergija rada Hrvatskog restauratorskog zavoda, odnosno samog autora izložbe Josipa Višnjića i prošlih radova koji su radili na iskopavanju brojnih kaštela na području Istre od strane djelatnika Arheološkog muzeja Istre, tako da će
u samom izložbi biti prezentiran materijal koji je tamo istražen i nađen. Međutim, također, ono što je bitno je da Josip Višnjić, koji se zadnjih 10 godina bavi intenzivno istraživanjem istarskih kaštela i koji je o tome napisao svoj doktorat, on jednostavno na jedan zanimljiv način i znanstveni način istražuje sam nastanak kaštela, razloge njegovih nastanka, faze pretvorbe kroz vrijeme i njihovu svrhu. Tako da svi posjetitelji Svetih Srdaca od 29.7. pa do negdje drugog mjeseca sljedeće godine će moći uživati u rekonstrukcijama kaštela, u njihovim razvojnim fazama, u pričama koje su izašle van iz kaštela, u materijalnoj baštini koja je nađena prilikom iskopavanja, a naravno da smo sigurni da će to biti vizualno atraktivno, zahvaljujemo i dizajneru izložbe Mauriciju Ferlinu, koji je jedan od najboljih dizajnera na svijetu, samo da budemo ovako relativno skroman. U Istri je sigurno neprikosnoven, u Hrvatskoj isto, Europa nešto sitno, ali pognuje glavo dole, tako da će dobiti poslije batine, jer ga na taj način kvalificiram, ali zaista, ako ništa drugo, Mauriciju Ferlin je oznaka kvalitete i to znamo svi koji se bavimo kulturom izložbe. Drago mi je također da će i Valvazor naći svoj put, kolega Kešac će više reći o tome, o prekrasnim vizurama Istre, istarskih kaštela u Vojvodini i Kranjskoj krajem 17. stoljeća. Ja vas samo sve pozivam da dođete pogledati izložbu sljedećih nekoliko mjeseci. Kao što je rekao Torbica, orijentirali smo u dva pravca, sad po ljeti za turiste naravno, a kasnije u stvari za našu lokalnu publiku sa dva cilja. Jedno je edukacija, a drugo je edukacija. Tako da, mislim, nisam pogriješio. Edukacija. Evo, što je to? Graciano kaže, kad ste spomenuli već dok prenesemo mikrofone doktora Višnjića, kako bi na neki način naglasili izvrsnost cijelog projekta, treba napomenuti da je kuću kaštela projektirao akademik Rogina, a da je tekstove za kaštele koje će biti objavljeni napisao doktor znanosti Joško Banić, još jedna istarska mlada znanstvena snaga, pa vjerujem da će i to doprinijeti kvaliteti. Hvala. Dobar dan svima. Ja ću prije svega izraziti zadovoljstvo što ova godina kulturno-povijesne valorizacije i obilježavanja istarskih kaštela evo na neki način kreće upravo iz Povijesnog i pomorskog muzeja Istre, a kreće otvorenjem izložbe u četvrtak, znači 7. u 20 sati, izložbe Valvazor u Istri, 333 godina od slave Vojvodine Kranjske. Naime, 1689. godine Johan Weichard Valvazor izdao je knjigu Die Ehre des Herzogtums Kranjs, odnosno slava Vojvodine Kranjske, koja je postala jedno od temeljnih dijela za kulturnu povijest onog dijela Istre koja je pripadala Austrijskom carstvu, odnosno Pazinske knježije i Kastavskom kapitanatu. Tu su objavljeni brojni bakrorezi, ali osim bakroreza dijelo je imalo i brojnih tekstualnih dijela koji su važni za povijest, geografiju, etnologiju i svekoliki identitet Istre. Autorice izložbe, viša kustosica Katarina Marić i magistrica Sunčica Mustać, uz dizajnerski rad Mauricija Ferlina, evo, ja ću se pridružiti laudama koje smo malo prije čuli na njegov račun i reći zbilja da je Mauricio Ferlin jedna mjerna jedinica za profesionalnost, odgovornost i kvalitetu kad je dizajnerski rad u pitanju. Odradio je dizajnerski posao, a elemente je izradio obrt Orih. Što reći o Valvazoru? Njegovo dijelo ostavilo je veliki trag i veliki pečat za Istru i veliki smo mu dužnici. On je 10 godina posvetio svom monumentalnom dijelu slava Vojvodine Kranjske, bio je vojnik, bio je polihistor, velika ličnost slovenske povijesti, ali bio je ne samo posvećen toj svojoj vojnoj struci, nego je radio po terenu, istraživao, bavio se povješću, etnologijom, geografijom i na mnogim aspektima života i stvaralaštva ostavio svoj veliki pečat i značajan pečat.
na neki način bio je i tragična ličnost, jer je sve svoje, ne samo ogromnu snagu istraživačku, intelektualnu uložio u taj svoj rad, nego je sve ono što je materijalno imao, pa je spao, nažalost, na prosječki štap, tako reći, pred kraj života. Umro je u siromaštvu 4 godine nakon što je objavljena knjiga, ali sreća u nesreći je bila ta što je svoje grafike i svoja dijela neposredno pred smrt prodao zagrebačkom biskupu Aleksandru Ignaciju Mikuliću i što je to bio početak utemeljenja metropolitane i na sreću je taj jedan dio njegove ostavštine, ono što nije ostalo u Bogenšperku, nekadašnjem njegovom dvorcu u kojem je obitavao, završio je u Hrvatskoj, u zagrebačkoj metropolitani. Evo, ja sa zadovoljstvom još jedan put vas pozivam da popratite ovu izložbu, ali ne samo izložbu koja će biti otvorena u četvrtak, jer ovo je jedan inaugurativni program koji je uvod u cjelokupni projekt. Autorice Katarina i Sunčica će i kroz sljedećih godina odraditi značajne stvari što se tiče same slave Vojvodine Kranjske i njenih refleksija na Istru, na istarsku povijest, na istarske kulturološke teme. Tu će biti i još jedna velika izložba koja će zaokružiti cijeli projekt o kompletnom životu i ostavštini onog što je bila Pazinska knježija, odnosno Habsburška Istra. Autorice su odradile ogroman posao i što se tiče samog prevođenja, djelo je pisano na gotici, one su to djelo transkribirale. Sa Mittel Hoch Deutsch su prevele na standardni njemački jezik, a zatim je to prevedeno na engleski i na talijanski. Tu se moram zahvaliti Vitu Pauletiću i gospodinu Andrew Hobbsu koji su izvršili te prijevode. Evo toliko i ja vas s radošću još jedan put pozivam na otvorenje izložbe u četvrtak u 20 sati. Evo i da zaokružimo u četvrtak otvaranje Valvazora, 22. u 11 sati ujutro otvaranje kuće Kaštela u Momjanu i 29. srpnja izložba u Svetim srcima. Ja ne znam, primijetili ste da u ovim tjednima postoji jedna rupa, da li želite reći, Gracijano, što će se dogoditi? Da, 14. je otvorenje izložbe Fortifikacijski sustav Pule. Isto tako još jedna, mislim, mogu slobodno najaviti, sjajna izložba koja će biti ovdje otvorena. Autorica također Katarina, evo, ona je tu sa kolegicom drugom Katarinom Podsjedić, koje su napravile ogroman jedan posao i vidjet će se na samoj izložbi kad bude otvorena. Multimedijska izložba koja pokazuje svu slojevitost i svu širinu nečega što Pula i Puližani često se na to pozivaju, fortifikacijski sustav Pule. Vidjet ćemo više nakon otvorenja. Hvala. Evo, izvolite ako ima pitanja. Autorice izložbe su Katarina Marić i Sunčica Mustać. A dizajner postava je Moris. Biti će i originale, da. Znači, mi imamo u fundusu original knjige iz 1689. godine, da. I biti će postavljena i u sklopu izložbe. Ne, mi imamo našu, knjiga je našeg fundusa. Od Valvazora, imamo knjigu, da. Imamo i grafike. A imamo i grafike iz njegovog drugog poznatog dijela, Topografija Kranjske. Evo, izvolite, ako ima još što. Ako nema, ja vam još jednom zahvaljujem i pozivam vas da se malo osvježite.
Eko, hvala vam lijepo što ste došli.